I do hope that Europska banka za obnovu i razvoj. Nakon operacije Maestro, lopovi, lupeži, kriminalci i oni koji daju i primaju mito neće više mirno spavati. Ako ne osvojim kao predsjednik stranke više glasova i više saborskih mjesta od HDZ-a u Hrvatskoj, daću ostavku i neću se kandidirati za predsjednika SDP-a više. Nije točno da se evidencija o prebivalištu nije sređivala. Ali vezano za vaše pitanje, dakle, kao što znate, ja sam jučer bio pozvan u USKOK da dam iskaz oko ove afere. Dragi Slavonci i Baranjci, obraćamo vam se prije nego li će po mene doći policijska marica. Smo rekli da je počinio veleizdaju iz dva razloga. Prvo, što je u Hagu svjedočio protiv Hrvatske, na strani haškog tužiteljstva. U Saboru ću nastaviti raditi kao neovisni zastupnik, jer jedno tako mogu ne izdati. Neće biti boljeg trenutka za poljoprivredu nego što je trenutno sada. Ja moram to kazati. Financiram jedini već 2 godine potpuno srednjoškolsko obrazovanje, prevoz i sve ostalo. Dakle, to nitko u ovoj zemlji radi. Potpuno financiram sve studente. Izričem stegovnu mjeru udaljenja sa sjednice Sabora. Meni ne pada na pamet da ja to procjenjujem, pa onda ako kažem da treba, onda će reći zato što je HSLS, a ako kažem da ne treba, onda će reći da moralizira. Svi ti izračuni su potpuno neutemeljeni, pogrešni i suprotni onome što će na kraju biti. Ja sam tu doista žrtva jednog postupka. Moram naglasiti da turizam je naravno dio gospodarstva. Ali iznad svega velika briga i strah što će se dogoditi nakon te naše odluke. Ta petokraka je lažna petokraka. Morate računati da Jakovčić ima stav, pa i o sranju ima stav. Sad idemo dalje. Ajmo napraviti nešto što nitko nije napravio u Hrvatskoj. Ovo je isto tako priznanje svim dosadašnjim vladama. Svaki se dan kroz medije otvaraju neke nove afere, a onda ih prate istrage policije, USKOK-a, DORH-a i drugih institucija. Jer mi nemamo puno ljudi koji su u stanju razumjeti taj gospodarski segment. Budimo realni, Hrvatska radiotelevizija 2/3 ili više od 3/4 prihoda dobiva od pretplate. Ja ne znam što znače komunistički zločini. To meni ne može objasniti ovi sada kvazi povjesničari. Ja mislim da je policija napravila dobar posao. Držite se pristojnosti kao što se držite od plesa oko štange. I primila sam ga za ramena i maknula u stranu i uspjela sam proći. Ne možete govoriti, morate različito govoriti kad govorite. Iz policije dosta ništa ne ide van, tako da za taj dio mogu garantirati, ovo ostalo nema. A opet idemo u tu zlosrećnu Jugoslaviju iz koje smo se jedva izbavili.
si mi čista srijeda, dokaz da je ljubav s neba.